Pozdrav svima. Ja sam Monika, prodajna savjetnica za nova Audi vozila iz Autozubaka. Danas vam predstavljam Audi Q2 u Manhattan sivoj boji. Dolazi u Edition 10 paketu opreme. Vozilo je opremljeno 1.0 benzinskim motorom koji razvija 110 konjskih snaga uz prednji pogon. Motor je uparen s ručnim mjenjačem sa 6 brzina. Od opreme izdvojila bih matrix svjetla, prednje parkirne senzore, komforan ključ, te elektronski podesiva, grijana i preklopna vanjska zrcala. Aluminijski naplatci su 16 cola. Što se interijera vozila tiče, dolazi sa komfornim sjedalima u tkanini, podesivima po visini i dubini. Višenamjenski kožni volan podesiv također po visini i dubini. Spomenula bih još automatski klima uređaj, grijanje sjedala vozača i suvozača, tempomat, te Audi smartno sučelje za povezivanje mobitela s vozilom. Vozilo ima istražnja LED svjetla, istražnje parkirne senzore i parkirnu kameru. Odmah je dostupno za isporuku. Za sva dodatna pitanja stojimo na raspolaganju. Posjetite nas u Autozubak Audi poslovnici na adresi Ljudevita Posavskog u Sesvetama. Čekamo vas. Srdačan pozdrav!